Trodnevni seminar nove evangelizacije u organizaciji Osječke podružnice Katoličke laičke zajednice Molitva i riječ održan je u kući zajednice u Osijeku pod vodstvom profesora Ivice Lulića. Utemeljitelj ovakvih seminara je profesor Tomislav Ivančić, dakle mi smo zajednica koja ga nasljeduje. Radi ono što mogli bi reći što je radio on cijeli svoj život i koji je zapravo on htio i zato nas je osposobljavao. Dijete u nama, imali mi godina 50, 60, 30, ne znam koliko, čeka upravo one temeljne bitne odgovore. Tko sam, odakle sam, čiji sam, zašto se isplati živjeti, tko je to čovjek i kakva je prava slika Boga. Seminari upravo daju odgovor na to. Koja je to prava slika Boga? Pravu sliku Boga objavljuje, odnosno otkriva, donosi u ljudsku povijest Isusa iz Nazareta. Zato možemo reći da je isto značnica za novu evangelizaciju zapravo upoznati Isusa. Bitan sadržaj evangelizacije nalazi se u posebnom priručniku knjizi Susret sa živim Bogom profesora Tomislava Ivančića. Taj je priručnik izrađen na temelju prvokršćanskog katekumenata, koji je sve do 7. stoljeća služio kao put za uvođenje odraslih u kršćansku vjeru, a nakon Drugog Vatikanskog sabora ponovno je oživljen i predan svim crkvenim zajednicama na upotrebu. Sjećanje na suradnju s dragim profesorom Ivančićem još je vrlo živo među članovima zajednice Molitva i riječ. Tomislav Ivančić je, mogli bi reći, ja bi mogao reći osobno, upoznao sam ga s 19 godina, bio mi je jedna enigma, međutim brže bolje čim je počeo govoriti, odnosno shvatio da taj čovjek govori iz uvjerenja. Bio je dakle vrlo uvjeren, autentičan, vjerodostojan. Mogao bi danas reći svjedok. Kako crkveni oci kažu, da biste nekoga mogli nasljedovati, gledajte kako je živio, pogotovo kako je na kraju svog života, da li je ustrajao do kraja. Dakle, možemo reći da je bio pravo vjeran u naučavanju, da je bio vjerodostojan nekako u životu, da je bio, možemo mirno reći, sve čovjek. Razmišljajući o molitvi i djelovanju duhovnih zakonitosti, sudionici seminara bili su pozvani posvjedočiti vlastito iskustvo djelovanja molitve. Tu su se mogla čuti svjedočanstva o popravljenim odnosima nakon primjene opraštanja, o prestanku psovke primjenjivanjem blagoslivljanja, o fizičkom ozdravljenju po ustrajnoj zajedničkoj molitvi, promjenama srca. Sve ovo samo je ojačalo prisutne da nastave otkrivati i primjenjivati duhovne zakonitosti u vlastitim životima, a da bi to bilo moguće, potrebno je dopustiti Duhu Svetome da što više djeluje u nama, zaključeno je na seminaru.